dječjom predstavom Tonka Bontonka započele Goričke večeri. Na sjednici mjesnog odbora Prudnice izabran novi stari predsjednik Tomislav Lešković. Terezija Kesovija odlikovana visokim francuskim odličjem. Brdovec održao sastanak o svojim aktivnostima te poziva na prevenciju i edukaciju. Organizirana tjelovježba predavanje nordijsko hodanje za zaprešićke umirovljenike. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Velikoj Gorici se održava itekako poznata manifestacija tamošnjeg pučkog otvorenog učilišta Goričke večeri. Sve je počelo s dječjom predstavom Tonka Bontonka, koja nije oduševila samo djecu nego i odrasle, a u idućim danima čekuje vas bogat program. Naravno, vrhunac Goričkih večeri bit će kao i uvijek koncerti na otvorenom. Krenule su Goričke večeri. Riječ je o najdugovječnoj manifestaciji Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica. Ove godine traju od 10. do 20. lipnja. U parku Franje Tuđmana na trgu Stjepana Radića i u samom prostoru učilišta očekuje vas bogat kulturni program za djecu i odrasle. Tako je u dvorani Gorica održana predstava za djecu scene Gorica naziva Tonka Bontonka. Jedna lijepa priča o tome kako treba, kako konzumirati bonton iz ljubavi prema drugim ljudima, prema društvu oko sebe, iz poštovanja i toga. Jedan lijepi mali musical sa Tonkom Bontonkom koja sve to zna i sa Stjepkom koji ne zna ništa, koji je jako nepristojan i koji će naučiti. Iz Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica ističu da se kombinacijom prigodnih pjesama i edukativnog sadržaja kod djece lakše potiče emotivni i socijalni doživljaj. Ono što su vidjela i čula tako ostaje pohranjeno u njihovim glavicama, što je i krajnji cilj ovog kazališnog komada. Dečki se poistovjećuju sa Stjepkom, djevojčice sa Tonkom. Puno je lijepih songova koji su radile cure iz Meritasa i onak se nekak se predstava zavuče i ne samo djeci nego i odraslima. Bilo je čak i nekih suzica je bilo jer je kraja jako ganut. Nakon Tonke Bontonke sadržaj Goričkih večeri idu dalje. Tako će kazališna publika moći uživati u zanimljivim predstavama, ljubitelji umjetnosti u predavanjima, filmaši u ljetnom kinu na otvorenom svake srijede. Bit će to projekcije i za djecu i za odrasle. Najmlađi će moći svoje kreativnosti iskazati kroz dječje radionice, a svoj rad će nam predstaviti i polaznici našeg dramskog studija. Biće tu i nekoliko vrhunskih koncerata, a sve informacije možete naći na internetskoj stranici učilišta. Sljedećih tjedan dana Velika Gorica, centar je zbivanja. U Brdovcu je održana konstituirajuća sjednica mjesnog odbora Prudnice. Za predsjednika je ponovno izabran Tomislav Lešković koji se osvrnuo na buduće planove. Tomislav Lešković novi je stari predsjednik mjesnog odbora Prudnice. Tako je odlučeno na konstituirajućoj sjednici mjesnog odbora. Lešković je iznio i neke od problema koje bi željeli riješiti na području Prudnica, naravno uz pomoć općine Brdovec. Htjeli bi da se riješi nogostup normalno zbog sigurnosti u prometu, to nam je jako bitno. Spomenuli ste već taj željeznički prijelaz, ima nekih komunalnih problema od ilegalnih odlagališta smeća. Normalno u dom se puno uložilo, ali ima i u domu isto stvari koje trebamo riješiti, od malo reparacije grijanja, od sanitarnih čvorova. Ja mislim da je u Prudnicama dobra ekipa, da postoji problemi prostoji, kao što ste rekli željeznica, ali i nogostup i ekološki problemi koji su nam tu evidentni. Mislim da to treba dobro osmisliti, uskladiti sa općinskim planovima i da će ljudi biti zadovoljni i vidjeti stvarne rezultate i ono što očekuju. Najava načelnika da će preoblikovati rad mjesnih odbora, odnosno mogućnost da se izdvoje sredstva za naknade za rad jednog ili više članova mjesnog odbora, podržan je od strane predsjednika MO-a Prudnice. Pa dobro, to je, pozdravljam tu inicijativu, prvenstveno iz razloga jer je ipak rad u mjesnom odboru uz ovaj volonterski dio i zahtjeva dio slobodnog vremena i to mnogo slobodnog vremena. Načelnik Prelec za kraj upravo istaknuo važnost mjesnih odbora kao karika u funkcioniranju rada same općine. Terezi Kesovi dodijeljeno je visoko francusko odlikovanje časnika reda umjetnosti i književnosti. Riječ je o napređenju odličja viteza reda umjetnosti i književnosti kojeg je Kesovija dobila još 1999. godine, a uručio ga veleposlanik Republike Francuske.
Tereza Kisovija postala je časnica. Francuski veleposlanik u Republici Hrvatskoj uručio je prestižno odličje časnika reda umjetnosti i književnosti na svečanoj proslavi u rezidenciji na Tuškancu. Počašćena zbog priznanja, glazbena diva je rekla da ju ono i obvezuje. Ali ono što sam rekla u svom govoru, to je meni jako važno, da je meni Francuska u mom srcu. Jer ja sam od 65. tamo i sa Seržom sam prijatelj od te godine i kad on kaže to je ono što nisam rekla, da sam ja uvijek ostala Tereza njegove mladosti. I to je meni, to mi baš znači ono, znaš da. Tereza Kisovija počela je graditi svoju karijeru u Francuskoj, a odlikovana je 1999. i 2021. zbog povezivanja Francuske i Hrvatske, kao i njezinog doprinosa u promicanju francuskog jezika, šansone te doprinosa kulturi i umjetnosti. Tereza je odlična pjevačica u Hrvatskoj, također i u Francuskoj. Ljudi je jako vole. Jako sam sretan što je nagrađena ovim odličjem. I počašće sam da joj to mogu i uručiti. Tereza Kisovija rado je viđen gost u Krapinsko-zagorskoj županiji, u kojoj više godina nastupala na festivalu kajkavskih popevki u Krapini. Ona je međunarodna diva, živuća legenda, žena koja jednostavno plijeni svojom sposobnošću, svojim glasovnim mogućnostima, jednostavno dominira scenom i velika je čast ju poznavati. Ponosna glazbena diva družila se sa 60-ak uzvanika na ovoj važnoj večeri za nju, uz drage goste i s priznanjem koje je uspomena na Francusku, koja njoj znači puno više od zemlje. Dobrovoljno vatrogasno društvo općine Brdovec predstavilo je svoj rad u proteklih 30 i više dana. Prošlo se kroz 5 tema, a predsjednik je naglasio važnost prevencije i edukacije. Na sastanku DVD-a Brdovec govorilo se o 5 tema dnevnog reda aktivnosti koje su obavljali u posljednjih mjesec i pol dana, a svojim mještanima su na raspolaganju 24 sata dnevno. Znači da smo mi od 0 do 24 zapravo spremni. Ukoliko dođe do intervencije, ukoliko dobijemo poziv, mi ćemo se uvijek odazvati na intervenciju. Znači imamo ljudstvo, imamo opremu, imamo tehniku, da možemo izaći na intervenciju i da možemo odgovoriti na sve zadatke koji se pred nas predstavljaju. Veliki naglasak stavljen je na prevenciju kroz edukaciju i vatrogasaca i mještana. Znači, preventiva je jako važna, da napravimo sve one radnje koje su potrebne da do samog požara ne bi došlo. Ako do samog požara i dođe, mi ćemo, ono što sam već napomenuo, mi ćemo se uvijek odazvati, ali smatram da je jedna od osnovnih zadaća dobrovoljnih vatrogasnih društava da zapravo radi na preventivi. Predsjednik DVD-a naglasio je da je potrebno naći rješenje kako privući mlade generacije koje bi postale dio vatrogasnog tima. Udruga umirovljenika priključila se danu otvorenih vrata udruga organiziravši nekoliko događanja, a vođena mišlju aktivni i zdravi u mirovini. Tako su umirovljenici vježbali u šetnju, slušali predavanje na temu dijabetes, hipertenzija i ja, mogli su izmjeriti tlak, šećer i kisik u krvi, a sve zaokruženo satom nordijskog hodanja. Udruga umirovljenika grada Zaprešića pridružila se danu otvorenih vrata udruga u Hrvatskoj, te tako za svoje članove organizirala nekoliko događanja usmjerenih na očuvanje zdravlja. Tako su dobro raspoloženi umirovljenici najprije uživali u vježbanju kroz šetnju. Krenuli smo smjer prema Novim Dvorima, proći ćemo tu kroz šetnicu i kroz šumicu, znači prateći, mislim da se riječica zove Lužnica, završimo na Kalamirima i dođemo do Novih Dvora. Nakon šetnje tjelovježbe uslijedilo je predavanje Dijabetes, hipertenzija i ja, kojeg je održala diplomirana medicinska tehničarka Kristina Krznarić. Imali smo kratko prvo predavanje koje je bilo vezano uz dijabetes i hipertenziju, jedno od dvije najčešćih bolesti zapravo u starijoj životnoj dobi, a nakon toga smo imali mogućnost provjeriti razinu šećera u krvi, razinu tlaka, količinu kisika u krvi, odnosno saturaciju i puls. Nekoliko simptoma prema kojima možemo doći, prema kojima možemo lakše prepoznati dijabetes i ono što sam htjela naglasiti svakako je fizička aktivnost koja je jako bitna. Za kraj održan je ogledni sat nordijskog hodanja u kojem se, za razliku od klasičnog hodanja, aktiviraju mišići i ruku i nogu, a štapovi pridonose pravilnom držanju.
Prednosti nordijskog hodanja su u tome da radi 90% mišića u tijelu. Ne? Znači za stariju dob, odnosno za srednju dob, što bi ja rekla, najbolje je da se počne baviti nordijskim hodanjem. Treća životna dob ispunjena aktivnim životom, brigom o zdravlju, održavanjem socijalnih kontakata te redovitim pregledima postaje dob u kojoj se uživa. Stoga svi umirovljenici neka iskoriste prednosti uključenja aktivnosti udruge poput hodanja i vježbanja, jer život nam je onoliko lijep koliko se potrudimo biti aktivni u različitim životnim sferama, a onda godine ostaju samo broj. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Ponovno nas gledate u ponedjeljak u 12 i 17 i 30. Do tada, lijep pozdrav!